Dobrodošli u kontrapovijest. Kada i kako je počeo i kada i kako će završiti rat u Ukrajini. O tim temama pričam s doktorom Davorom Bobanom, profesorom na Fakultetu političkih znanosti u Zagrebu. Davore, dobar dan i dobrodošao u kontrapovijest. Hvala na pozivu. E, dakle, evo, dvije godine rat traje, neki su rekli da će trajati tjedan, dva, međutim, odužilo se i ne nazire se u ovom trenutku kraj. Ja bih stvari da uh, ovaj kratki razgovor ne širimo u neke velike dakle, teme, nego da možda krenemo od samog uh, početka rata. Uh, imamo dakle s jedne strane ono što Moskva, odnosno Putin kaže da su razlozi i imamo ono što će politolozi, političari, dakle, ljudi koji se bave time sa strane reći da su bili stvarni razlozi. Pa ajmo krenuti odmah na, na ovo na početno. Uh, Putin navodi nekoliko stvari kao motive glavne za napad na Ukrajinu. Prvo je da dakle, da su Ukrajinci u stvari izmišljena nacija, da Ukrajina nikad nije postala kao država i da u stvari je to nekako prirodno stanje da onda bude sastavni dio Rusije. Kako na to odgovoriti? Jesu li Ukrajinci izmišljena nacija i je li to dobar povod motiv da se napadne u Ukrajinu? Pa kao što znamo, uvijek nacije nastaju u nekom trenutku u povijesti. Primjerice, Putin je u ljeto 2021. dakle malo više od pola godine prije napada na Ukrajinu objavio uh, jedan tekst od okolike pet 5000 riječi poduži o historijskom jedinstvu Ruse i Ukrajinaca, gdje on, kako on tamo je napisao, pozdravlja da je jedna nacija nastala, dakle u Ukrajinci, ali da su oni ipak nastali tijekom vremena. Ipak su svi oni zajedno i Rusi, i Bjelorusi, i Ukrajinci, jedan a, nacija ili jedan narod koji potiče još od Kijevske Rusi. Dakle, one srednjovjekovne praruske države koja je imala sjedište u gradu Kijevu. Iako to nije bila država u pravom smislu riječi, a, zbog toga što je to više bio savez različitih knježevstva koje je povezivala ona historijska dinastija Rurikovića od svoga historijskog a, pravoca Rurika koji je navodno došao kao viking iz Skandinavije i onda ujedinio ta ruska plemena ili ruski narod u jednu uh, cijelinu. No, uh, stvari u tome da je zapravo ovaj ruski napad i ruska retorika koja se zapravo može čuti već uh, godinama, barem za Putina ako gledamo 25 godina, je zapravo prilično imperialistička. Dakle, jednostavno želite teritorij, želite određeno stanovništvo koje smatrate da je svoje i samim time je zapravo to slično, nećemo reći da je isto, ali slično, kao što možete kod srpskih nacionalista vidjeti prema Crnogorcima, kod Bugara prema Makedoncima, a Možda je bilo tako dalje u pošlosti i kad su Mađari gledali na Slovake kao Slavene, Sjeverne, Ugarske ili Panonske nizine i tako dalje. Dakle, nacije nastaju u jednom ili, trenutku... Ili, na primjer, pošlosti. Hrvati u jednom trenutku možda na muslimane kao na, cvijeće hrvatskog naroda. Ili kao što su nazvani slovenci planinski Hrvati. Tako je. E, pa, samo da se vratim na ovo, mislim da se ovdje je u pravu, e, e, dakle, to da li su Ukrajinci izmišljena nacija, mislim, u principu svaka nacija je izmišljena, da tako kažemo, da upotrebamo taj termin, ali ono što Putin je napravio u stvari kontra, mislim da je ojačao u stvari taj uh, ukrajinski identitet više nego što je ikada postojao. Kao što vjerujem da u stvari uh, uh, negiranje crnogorskog identiteta ili bošnjačkog identiteta ili makedonskog identiteta u stvari ojačalo te nacije na neki način. I to je ojačao zapravo već 2014. godine. Ja kad sam bio u Kijevu i Harkivu 2016. godine, dakle dvije godine nakon Euromajdana, upravo se to moglo vidjeti. Da sada jednostavno imaju neki nacionalni ponos i da imaju neku želju za vlast državom koja će biti neovisna od vanjskog utjecaja. Ne treba zaboraviti da je 20. nešto godina ruski utjecaj bio prilično jak, kako politički, ekonomski, tako i kulturni. Ne samo na istočna ili jugoistočna Ukrajina gdje je živjelo rusofono stanovništvo. Naime, samo jedna kratka opaska treba razlikovati između ruskog etničkog mm -hmm. i rusofonog stanovništva. Jer u jednom je trenutku, mislim da je prije 20. godina, kada se provela anketa kako, koji jezik smatrate svojim prvim jezikom, oko 40% stanovništva Ukrajine je reklo da je to ruski jezik. Mislim da među njima i Zelenski, odnosno njegova obitelj, da su i oni čak bili dakle, govornici ruskog jezika, ali nisu, dakle, Rusi, nisu se smatrali etničkim Rusima. Ne samo to, nego recimo i Julija Timošenko, sad više ne toliko, za njih nekoliko godina prominentno ukrajinska politička navodna, tek krajem 90-ih naučila ukrajinski, mm -hmm. a do 30 neke godine je govorila ruski u svoj svakodnevnoj mm -hmm. upotrebi. Dakle, treba razlikovati kao u baltičkim zemljama, ne rusko nužno etničko, nego rusofonostavno ništa. Yeah. Dakle, oni koji govore ruski u svakodnevnoj uh, upotrebi. Uh -huh. uh, druga stvar, da evo kratko samo prokomentiramo, naravno to je bio jedan od uh, glasnih motiva. Uh, Kijev je, uh, režim u Kijevu je pronacistički, uh, slava Ukrajini je nacistički pozdrav, uh, veličaju se nacistički uh, političari iz, dakle, iz 20. odnosno tamo iz 30. godina um, i dakle mi spašavamo u principu Ukrajinu, ukrajinsko stanovništvo od nacističkog režima. Pa to nije ništa neobično. Zapravo, ako želite napasti neku državu, imate svoje imperialističke osvajačke težnje, kako god ih nazvali, onda krenete s tim ugnjetavanjem stanovništva i tako dalje. Primjerice 1938. prije Minhenskog sporazuma, što se dogodilo? Zašto je baš došlo do Minhenske konferencije? Mjesec dana ranije ili mjesec i po došlo je do pobune ili ustanka a, dijela Njemaca u Čehoslovačkoj. Naravno u suradnji sa nacističkom Njemačkom. I onda je to bio... O, povod Hitleru, da govori o ugroženosti Njemaca i tako dalje, da se sazove konferencija i otmese teritoriji od a, Čehoslovačke. Dakle, uvijek tražite neki a, povod genocid koja se riječ prečesto koristi u bil, ne samo ovdje u ovome dijelu Europe nego i dalje po svijetu, upravo je uh, bio jedan motiva ili narativu uh, Putinova zašto bi trebao napasti Ukrajinu. No znate se, što je definicija genocida i koja su četiri načina na koje se on može provoditi. Gdje se to dogodio genocid uh, u Ukrajini protiv uh, Rusa? Da, dakle, mislim, navedite primjer, ali toga nikad se ne stavlja primjer, nego samo neka oštra tvrdnja i to je to. Je. dakle ako bi se ajde ublažilo da nije genocid, međutim jedan od da i to je možda sad posljednji ovaj i e, e, glasnih motiva koji se mogu čuti e, iz Moskve u veljači 2022. tisuće dvadeset godine Dakle, rusko stanovništvo, ne rusofono, nego rusko stanovništvo u Ukrajini je ugroženo. Dakle, nemaju pravo na svoj jezik, nemaju pravo na svoje škole, da pa će fizički se s njima obračunava. Imamo li, dakle, doista potvrde za takvo stanje i da li je to mogao biti motiv za napad na Ukrajinu? Ruski jezik sigurno nema danas ulogu, pa i prije ne pada, neposredno kakav je imao 90-ih, kamo u sovjetskom razdoblju. Još 90 godina, navodno do, sred, do 95 pet otprilike u Kijevu se, glavnom gradu Ukrajine, pretežito govorilo ruski, iako je Ukraj, su etnički Ukrajinci tamo zapravo apsolutna velika većina. No onda je došlo do toga prijelaza. Jednostavno, kada nastaje a, samostalna država, daje se veća prednost vlastitom nacionalnom jeziku. Zapravo, u čemu je bio problem? U Sovjetskom savezu u kojem bi bilo navodno preko 130 nacija, etnički skupina i tako dalje, i još više jezika, dijalekata i govora, ruski jezik je bio ono što je danas engleski u svijetu. Dakle, jezik među etničke komunikacije da bi se sve to olakšalo. Problem je, za razliku od Jugoslavenskih republika, koje su imale svoje jezike, barem prema Ustavu iz 74. proglašene kao u Hrvatskoj, hrvatski književni jezik, u Sloveniji, slovenski i tako dalje, kao službeni, ovdje toga nije bilo u sovjetskim republikama. I sada, ne samo u Ukrajini, nego i drugim po sovjetskim republikama nakon jedan godine, počinje se jezik titularne nacije, uh -huh. proglašavati kao službene. Uh -huh. Dakle, jednostavno došlo je do nečega što je bilo uobičajeno da uloga ruskog jezika u svim posovjetskim državama i suzetku, naravno, Rusije, opada s vremenom i to nije bilo ništa neobično. No da je sada došlo do zatvaranja škole ili slično, primjerice, evo da vas spomenem ovaj posjed, 2016. u Harkivu, dakle grad sjeveristočno Ukrajine, blizu Bojišnice, milijunski grad u kojem živi mnogo rusofonog stanovništva Jedna sveučilišna profesorica, dakle 2016. dvije godine nakon, nakon. Mejero um, Majdana i raskida s Rusijom, mi um, je rekla da ona kada počne semestar, ona pita studente na kojem jeziku želite da držim predavanje, na ruskom ili ukrajinskom. Mhm. Da je zaista to tako bilo u tlačenje u etničkih Rusa sa ruskim jezikom, kako bi onda to bilo moguće. Ok, idemo mi sad u stvari na ono, evo, kao politolog, da možda malo pojasnimo, da nam pojasniš malo tu gdje bi bili u stvari stvarni razlozi. Ajmo se vratiti na raspad Sovjetskog saveza i stvaranje suverene nezavisne ukrajinske države. E, često se dakle, i danas govori o tome kako Rusija ima pravo na nešto ili dakle, da e, je Ukrajina igra važnu ulogu u ruskoj vanjskoj politici. Pa onda tu imamo i to širenje NATO-saveza, da je nešto Rusima obećano da se neće širiti. Dakle, koliko dakle, danas u modernom svijetu, u dakle, svijetu suverenih država i nacija, možemo govoriti o tome kao nekom opravdanju da Rusija u stvari želi Ukrajinu kao nekakav štit prema zemljama NATO saveza ili generalno prema Europi. To je istina da joj želi kao štit, a plus uh, vjerujem da postoji ti, kao što sam rekao, imperialistički ili šovinistički ili nacionalistički razlozi veliko ruskog nacionalizma ili šovinizma. Vi niste Rusi, dakle kao što si sam rekao, vi niste, o, oh, pardon, niste posebna nacija Ukrajinci ili niste Bjelorusi, Jest, mi vam to priznajemo, vi ste srazili, ali svi smo mi dio onoga praruskog jednog naroda identiteta. Na stvari je u tome da u suvremenom svijetu, kao što znamo, svi se zaklinju manje više u suverenitet. A, sve su države jednake u međunarodnim odnosima, no stvarno su drugačije. Postoje velike sile, postoje male države. I kada govorimo o ovome, što si sada rekao, da Rusija ima svoje pravo da rato ne bude njezinim granicama, sve jedno vrijeme se govori o zapadu i Rusija. Što je sve onim državama koji su između njih? što je na njihovom pravu da vode suverenu vanjsku politiku kako oni žele koji ih njihov interes. Drugim riječima dolaze u međunarodne organizacije koje njima odgovaraju, a da ne moraju pitati bilo istok, bilo zapad za mišljenje. Naravno, tu znamo da i Amerikanci imaju veliku ulogu i ako vas Amerikanci pozovu na razgovor da ćete voditi računa o tome, makar ste i saveznici s Amerikancima. No Rusija to čini prilično brutalno, pod Putinom, barem ne pod Jelcinom, pod Putinom, a, tako što jednostavno otvoreno govori da na NATO ne smije biti njezinim granicama i sve ostale države moraju voditi računa oko njezinih granica, onome što se naziva blisko inozemstvo, dakle posovetski prostor, o ruskim interesima. Dio to ih poštuje. Južni Kavkaz, Srednja Azija, ali pošto je zato što jednostavno nemaju samo želju da uđu s izuzetkom Gruzije u NATO ili u Europsku uniju. Dakle, jednostavno im je svejedno. Pa u principu tako je bilo i sa Ukrajinom, dok su bili predsjednici e, Ukrajine koji su bili po volji Moskve. A u stvari, onog trenutka kada se dogodilo da, dakle, e, kada, ono što je prethodilo Euromajdenu, kada dakle, je Moskva tražila da se napravi taj završni čin, dakle, da se odustane od eurointegracija, u stvari tada je sve i počelo. Tada je počelo, uh, Januković je na to tada pristao, no treba se zaboraviti da nije to samo a nije u hrvatskim medijima to naročito bilo popraćeno, da nije se to dogodilo samo kijevu dakle kraj 2013. Mm -hmm. godine nego u rujnu 2013. godine, dva ili tri mjeseca prije svega toga armenski predsjednik odlazi na službeni posjet Moskvi, nakon razgovora s putinom najedanput i armenija od istog tog mm -hmm. sporazuma odustaje dakle jednostavno Rusija nastoji štititi svoj ekonomski i politički interes što je samo po sebi normalno, ne može se nikome e, da. A, prigovoriti. Pitanje na koji način to e, na, ostvariti i kada Ukrajinci, dakle, kroz Euromajdan ruše Janukovića, otiče to, odlaze na zapadnu stranu, sada Rusija agresivno djeluje. Je li e, e, zapad, NATO, SAD američke države. Jesu li doista ono priča se dakle tih 90-ih godina kada se uh, lomio Sovjetski savez, kada pričamo i tu trebamo biti iskreni reći, dakle u Europsku uniju svi žele ući i Sovjetskog saveza su svi željeli izaći. Dakle nitko nije uh, htio milom ostati na neki odnosno neki jesu uh, uz, uz, Rusiju. Ali dakle Sovjetski savez se raspada i sad dakle narativ je taj da je zapad odnosno Amerika da su obećali Rusiji da nikad neće dakle se širiti NATO na tu stranu. Postoji jedna knjiga koja je objavljena u Sjedinjim američkim državama, dakle jedno istraživanje znanstveno o tome je li zaista došlo do takvog obećanja i ne. I zaključak jednostavno, nemate nijedan dokument. Sad, da li je netko netko je nešto rekao 1990. James Baker kada je bio američki državni tajnik u posjetu o e, Moskvi, dakle Gorbačovu ili ne, stvar je da nema nikakvog službenog, pisanog, formalnog dokumenta. Ono što je isto malo vjerojatno da je Gorbačov tražio kao predsjednik Sovjetskog devetsto 1990. takve garancije, su malo vjerojatne. Zašto? Sovjetski savez još uvijek postoji. Vašarski pakt još uvijek postoji. I članice Vašarskog pakta su sve istočne evropske države s izvjetkom Jugoslavije i Albanije. Kako će tražiti javne garancije da te države neće postati član suparničkog još uvijek vojno-političkog bloka jer bi to bilo jednostavno poniženje za njega i njegovu državu. Ono što je obećano je dano i potpisano u rujnu 1990. prije jedinjenja dvije Njemačke je to da nakon što Njemačka demokratska republika prestane postojati i njezin teritorij sam ništa postoju dio Savezne republike Njemačke, NATO neće formirati, neće staviti svoje vojne snage na tome novome teritoriju. I samo za kraj još 1997. godine potpisan je između NATO i Rusije temeljni akt o njihovim međusobnim odnosima, suradnji i tako dalje, gdje se spomenju nove države članice. Uh -huh. e, da, zbog toga često se može stvoriti krivi dojam da Rusija u stvari nije ni priznala Ukrajinu, dakle da, da ono što danas radi, da Rusija da Ukrajina i ne postoji u stvari kao suverena država, da u stvari je uvijek pitanje bilo problema tih granica međutim Rusija je priznala kao i ostale članice Ujedinog naroda, jesu priznali Ukrajinu kao e, nezavisnu državu upravo u tim granicama. Dakle kada je bilo priznanje, nije bilo problem, dakle priznajemo vas, ali bez Krima i bez Donbasa. Navodno je 1991. u prosincu, kada je potpisan sporazum o, sastanku, o nastanku zajednice neovisnih države umjesto Sovjetskog saveza između ruskog, bjeloruskog i ukrajinskog čelnika, a ukrajinski predsjednik Kraučuk, novo izabrani, pitao ruskog predsjednika što ćemo s Krimom. A navodno je Jelcin samo odmahnuo rukom u ljeto 1992. na Krimu pokušavaju referendum održati, ne samo da ga ukrajinske vlasti spričavaju i ne priznaju, nego ni ruske vlasti ga ne žele poduprijeti. Dakle, jednostavno dolazi do toga da su se svi međusobno priznali. 94. dolazi do onih budimpeštanskih memoranduma kojima su SAD, Velika Britanija i Rusija priznale, zagarantirale suverenost i sigurnost uh, Bjelorusiji, Ukrajini i Kazastanu, jer su na teritorijima tih država još uvijek bilo nuklearno oružje, da ga predaju, da se uništi u Rusiji, da postoje ne nuklearne sile, što je sada očito mm -hmm. bilo prekršeno. Dakle, jednostavno dolazi tijekom godina do promjene tog stava u ruskom vanjskoj politici. Ne nove strane dok je bio predsjednik 90 pa ni s je možda nužno, kao što si rekao, sve dok su bili njegovi uvjetno rečeno mm -hmm. na vlasti, uh, bilo je u redu, ali kad dođu neka druga, Uh, politička uh, elita, onda postoje problem. E, može uh, uh, da ljudima malo pojasnimo zašto je Rusima bitan Donbass i zašto je bitan Krim? Pa imate sad opet ovu uh, povijesnu ili mitološku stranu, to je Novorosija. Dakle, ono što je u 17. stoljeću, 18. bilo uh, formirano kao novi ruski teritorij, jer kako se uh, Poljska povlačila prema zapadu, dakle gubeći svoj teritoriju u korist Ruskog carstva i kako je lokalno ukrajinsko stanovništvo, odnosno kozaci su tražili iz porazuma 1653. od Pereslava zaštitu Moskovskog Ruskog cara, tako jednostavno dolazi do širenja i ruskih granica prema zapadu. Još onda dolazi 1783. do aneksije rimskog kanata dakle Krim ulazi u sastav Ruskog carstva i sada imate taj, kažem, povijesni, nacionalistički, imperialistički je, naziv. S druge strane, ako gledate... Uh, kakav klim izgleda. To je poluotok, ali poluotok koji je gotovo otok. Dakle, slično Pelješće ima vrlo malu kopljenu vezu sa ostatkom ukrajinskog teritorija, dok sa ruskim teritorijem, dok nije ovaj most od nema. I vjerojatno zbog sigurnosnih razloga žele kopljenu vezu na današnjoj istočnoj Ukrajini. I naravno, Donbass je danas je važan između oslogi zbog toga što su veliki ugljeno kopi, veliki rud, dakle, industrija se nalazi tamo. Teška industrija koja je preživjela zapravo tranziciju 90. i 2000. Tamo su nastale veliki oligarci, ono što mi nazivamo tajkuni. Naši tajkuni iz 90. i 2000. tih su bili zapravo mali igrači, odnosno navodno Rina Hahmetov, vlasnik šahtera kao poznatog kluba, ali i ovoga Čeličane u, Mariju, u Azovštal, što je uništena bila prije dvije mm -hmm. godine, i u jednom trenutku imao bogatstvo procjena 17 milijardi dolara. Dakle, tamo je bio ogroman biznis, ogromno bogatstvo koje je preživjelo na temelju jeftine radne snage to po uh, razdoblje. I to je Rusiji isto tako bitno. Uh -huh. e, malo da samo spomenemo tu ulogu Sjednje država, često se u stvari govori ja bih rekao da je to podcjenjivački prema ukrajinskom narodu, ali ne znači da Amerikanci ne vide svoj uh, utjecaj u cijeloj priči. Ali će se kaže da će se uh, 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 Amerikanci bori do posljednjeg Ukrajinca. Uh, dakle, je li taj pristup, uh, što, što bih rekao o tom pristupu, dakle da Ukrajinci malte ne, ne shvaćaju da ih Amerikanci guraju u sukob sa Rusima, pa eto, ginu uh, već dvije godine, a ne shvaćajući da se u stvari bore za tuđe interese? Pa, pretpostavke da se bore za svoje interese pone prije zato što je reći o njihovom stanovništvu, njihovom teritoriju. Ali to da Amerikanci imaju i neke druge zapadne sile svoj interes bilo kakvim a, međunarodnim odnosima, naročito ovdje što je dio njihovog a, zapadnog, evropskog kontinentalnog područja, naravno da tu ne treba biti sada idealist, o, da Amerikanci samo gledaju dobrobit, ljudska prava, humanitarnu, zaštitu suvereniteta jedne države i tako dalje. No isto tako ne treba skrenuti u anti-američki dežavni stav, što god se dogodi u svijetu, uvijek je kriva Ameri... Amerika, a Putin i Rusija zaklava, uvijek su zapravo žrtve koje u preventivni napad kako bi zaštitili sami sebe. Kao što smo rekli na početku, što je sa interesima tih država vanjsko političkim ima li oni? Zamislimo ovo, što je da je Hrvatska graniči s Rusijom? Da li bi Hrvatska trebala za svaki bitan vanjsko politički cilj kao što je bila finska tijekom hladnog rata morala tražiti da ti, da, da. Sovjetski savez ili prilagođavati se vanjskoj politici Sovjetskog saveza da li bi neko u Hrvatskoj NATO pristao, da tražimo dozvolu Rusije da postanemo članica NATO-a pa čak i Evropske unije ili nešto. Ili da u ovom trenutku Srbija kaže mi smo neutralni, mi bi htjeli da ni vi oko nas ne budete članica NATO saveza. Koja god država, mislim da to ipak nema, ali kažem, treba opet s druge strane voditi računa o realnosti u međunarodnim odnosima da postoje velike sile, da oni sebe uzimaju više prava nego drugima, kao Amerikanci, Indijci u budućnosti, Kinezi danas, Rusi danas itede što je, što je rat učinio, uh, vidimo što rat u Ukrajini, ja jednostavno ne mogu zamisliti kako će to izgledati obnova te zemlje jednom kada rat stane, ali što je rat učinio Rusiji? Uh, mnogi kažu sankcije nisu uspjele, izolacija nije uspjela, Rusija se i dalje dobro drži. Koliko se u stvari Rusija dobro drži? Uh, prvo, to je jedno ekonomsko pitanje za koje ću biti vrlo oprezan, nisam ekonomist da krećem u procjene, ali ono što sam vidio zadnji dvije godine, pročitao od ekonomskih stručnjaka i tako dalje, Stvar je u tome da se, kao što smo vidjeli, velike zapadne kompanije povlače. Njihovi proizvodni pogoni ostaju, ali zašto su velike zapadne kompanije i Kini, i Rusiji, i mnogim drugim zemljama u svijetu koje su u razvoju ili poslije su nerazvijene? Jer donose ono što se na englesku naziva know-how, dakle tehnologiju. Dakle, i Kina u zadnjih 40. nešto godina od Deng Xiaopinga do danas se razvija ne samo na temelju svoje ekonomskih politika ili na temelju svoje jeftine radne snage, nego i na temelju toga što uvozi zapadnu tehnologiju, dakle iz vrlo visoke razvijenih zemalja, kako bi uopće mogla organizirati proizvodnju i proizvoditi to što proizvodi i to je bilo potrebno i Rusiji Ru, uh... Putin je, ne znam koliko javnosti to poznato, doktor znanosti. On je doktor ekonomije iz 90-ih prije nego što je postao i premijer i kasnije predsjednik. I čak je objavio jedan svoj znanstveni rad. Na ruskom jeziku ne možete ga naći, možete ga tek posebno, jer je ne jedan amerikanac napisao rad o tom radu. Mm -hmm. Što piše u njemu? Da se Rusija u naredni 50 godina možda treba odsvanjati na svoje prirodne resurse kako bi financirala svoj ekonomski rast. Dakle, izvozit ćemo naftu, plin mm -hmm. i ostatne prirodne resurse, ali isto tako trebate integraciju u svjetskoj ekonomiju, kako biste to ostvarili. I sada je upravo ovo pitanje koliko Rusija može bez ili sa ograničenom zapadnom tehnologijom ili zapad, tehnologijom razvijenih zemalja dalje ostvariva svoj ekonomski rast. U tom slučaju se često spominje odnos sa Kinom, dakle gdje dakle, radi se o nekakvom savezništvu i prijateljskom odnosu, međutim u ekonomiji nema prijateljstva. Što, dakle, kakav je taj odnos Rusije i Kine danas u tom smislu? Pa ono što je još prije 15. godina bilo očito, kad su zapravo se počeli intenzivirati njihova ekonomska suradnja, još je to krenulo navodno 95. 6. gdje su strateško savezništvo Best Friends Forever i slično si izražavali, a zapravo je krenulo od 2000. -tih i naročito 2014. Bilo je jasno da je tu Kina puno jači ekonomski partner, a u budućnosti i vojni i politički. Jedan podatak sam pronašao da je krajem 2000. i dvije tisućih dakle dvije tisuće osamdvije tisuće devet odnos uh, Rus, kineskog i ruskog gospodarstva je bio naprema i 1. dakle kinesko gospodarstvo je bilo otprilike dvapet puta veće od ruskog danas je oko 10 puta veće od ruskoga ako se gleda BDP po glavi stanovnika jer veliki ekonomski rast koji je počeo zavri, još prije putina devedeset prije nego što je postao premijer a onda se nastavio do dvije tisuće osamdvije tisuće devet kasnije se to svodi na nekoliko postotaka rasta bedepea mm. godišnje do kineski kao što znamo 7 do deset posto i slično sve do COVID-a barem. Tako da je jednostavno nastala velika razlika i Kina je tu jači partner. I samo da još kažemo i o tome e, Rusi e, žive u principu ipak u jednom društvu koje je izolirano, e, koje je i pod medijskim blokadama politički jedan vrlo e, zanimljiv, da upotrebim eufemizam, e, sustav. Dakle, koliko Rusi mogu izdržati, koliko su voljni izdržati e, ovakvu situaciju koja im u principu ne ide njima, ne ide, osim što ne ide i Ukrajincima, ne ide ni njima na ruku. Pa imate jednu staru frazu koja se godinama vrtila, sad se u zadnje vrijeme ne čuje. Rusi su naučili trpjeti, pa kakve god dođu sankcije ili kriza, oni će... Pa što ako su naučili trpjeti? To je bilo u prošlosti. I su tako naučili na raz životnog standarda i to znatan. Barem od kraja 90. godina pod danas. I u Hrvatskoj su naučili ljudi trpjeti 80. kroz ekonomsku krizu, 90. kroz... Pa ko bi se želio vratiti natrag i pristao da trpi ponovo zbog ne znam kojeg cilja ono što si rekao, da su oni pod medijskom blokadom. I to je još uvijek vrlo važan cilj. Dakle, vi kad upalite rusku televiziju, vi nećete sada vidjeti nikakve kritičke tone na račun predsjednika države, premijera, ministara i tako dalje. Eventualno nešto će se naći, ali predsjednik države i njegove politike su neprekosnoveni. Dakle, postoje kritike općenito i tako dalje, no ono što vrijedi za autoritarne sustave kao što je Rusija danas ili kao što ste imali u Jugoslaviji 80. godina. Dakle, s jedne strane do određene razine sloboda, kritike, govora i tako dalje, ali ne dirajte sam najviši vrh i sam najviše njezine svetinje, ideologiju, partiju i tako dalje. Slično je u Rusiji. Drugo, Pitanje je koliko Rusa govori engleski jezik da bi uopće mogli pristupiti internetu. I ta medijska blokada i ta medijska državna propaganda zaista utječu na Rusa. E sad je pitanje koliko dugo. Mm -hmm. I za kraj, e, politolog si, nisi neko ko se bavi proricanjem sudbine, ali ipak, dakle, na temelju svega ovoga, čisto neki scenariji koji, koji su koji su na stolu kako bi e, ova e, situacija e, mogla završiti dakle je li to dakle možemo li zamisliti Putina koji će reći ljudi pogriješio sam dvije godine izgubljeni su životi sad se vraćam može li e, Krim i Donbas ostati sastavni dio Ukrajine ili će se Ukrajina mora za nešto žrtvovati gdje vidiš dakle da su mogućnosti eventualno nekakvog e, e, kompromisa jedne i druge strane Mislim da je ono što je, je, nakon što je rat a, postao, a, počeo prije dvije godine, a, meni je se činilo da Putin mora nešto dobiti, što to značilo. Jer on gradi svoj imeđ već 20 i nešto godina kao političar čvrst, a, trezven u ruskoj javnosti i on ne smije sebi dozvoliti nikakav javni veliki poraz. Ne zna se koliko je ruskih vojnika poginulo ove dvije godine. Neki govori o sto tisuća žrtva, što znači Pri nije jasno da li to znači a, poginuli ili oni koji su izbačeni iz stroja s time što su i ranjeni. No činjenica je da je to ogroman broj s obzirom kolika su brutalnost borbi u Ukrajini. Kako će on ruskoj javnosti jednog dana kada te a, brojke dođu poslovno javno a, poznate, objasniti da su te žrtve bile uzaludne Stvar je u tome kako sada zaštititi Ukrajinu, zaštititi međunarodno pravo, a s druge strane privoljati Putina da odustane od Ukrajine i da se povuče iz svega toga. On je autoritarni vođa, ti autoritarni vođe u posovjetskom prostoru na čelu ne mogu otići mirno, u mirovinu. Sada da se bave kao ostali umirovljenici pecanjem ili planinaranjem ili šte. On jednostavno toliko neprijatelja stvorio i protivnika u samoj Rusiji da on nastoji ostati do kraja života na vlasti dok se ne nađe nekoga nasljednika, a onda ni u tog nasljednika neće moći biti posve sigurno. Evo kratak primjer. U Kazahstanu, dakle prije pet godina, nakon 30 godina na Zarbave je otišao s vlasti, našao je svoga nasljednika Tokajeva, dvije, tri godine Tokajev ga je trpio, ali sada je Nazarbajev jednostavno maknutu stranu. Ima 80-i nešto godina, nikoga ne dira, ali dolazi do uh, rušenja njegovog kulta ličnosti, preimenu se ponovo uh, ulice u njegovu čast, ruše se spomenici i tako dalje. Nikoga nije ubio, nikoga nije stavio zatvor, ali jednostavno došao je novi vođa koji ne trpi da mu stari da za vratan. Tako neće niko ni putin jednog dana trpiti ako ovaj ovdje s vlasti ostane živi. A Rusi imaju u svojoj dugoj tradiciji već takvih primjera? imaju primjera da vojstava o, o ili da kao što je a, u sovjetskom savezu bilo na vlasti ste na vrhu partije sve do smrti jedni izuzetak je brežnje o, o, pardon hrušće kojeg su smijenili i Gorbačov, koji je izgubio državu dobro hvala ti puno na ovom razgovoru nadam se da se sljedeće godine u ovo vrijeme nećemo morati ponovno susreti da bi pričali o trećoj godišnjici rata nadam se da će se ove godine na neki način, na način da se ipak prekinu e, stradanja ljudi, a onda i materijalna šteta da će se prekinuti. I ja se isto nadam, odnosno da će to što prije biti, a ne za godinu dana. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u današnjoj emisiji Kontra povijesti. Gledajte nas na YouTube kanalu VDTV, gledajte nas i pratite nas na svim društvenim mrežama. Vidimo se neki sljedeći put sa nekom novom temom.